Toyotin popularni RAV4 još je 90. godina bio jedan od onih modela koji su pokrenuli ispočetka laganu, kasnije vrlo veliku pomomu za različitim SUV vozilima. No, Toyota je poput ostalih proizvođača pratila što se događa na tržištu, što kupci traže, kako im se što bolje prilagoditi i danas je Toyota jedan od onih proizvođača koji prodaje najviše hibridnih modela, modernih tehnologija, punih gadgetarija i različitih sustava. No, postoji onaj jedan dio kupaca kojima pada mrak na oči kada im spomenete tako nešto. Oni su željni klasike i gle čuda! Toyota je u svojoj ponudi, barem kada je riječ o RAV4, zadržala i ovakvu jednu klasičarku. Dakle, benzinski motor i to bez turbopunjača, nema nikakve baterije, nikakve hibridne tehnologije. Vidjet ćemo danas kako se takav auto ponaša. Nećemo preskočiti dizajn i dimenzije jer Toyota je s RAV-icom kroz generacije napravila prilično veliki zaokret. Pritom mislimo na stil koji je prethodno poželio biti prvenstveno američki da bi tek sada dobio pravi dizajnerski sadržaj i tu potrebnu dozu agresivnog štiha. Možda će limari to doživjeti kao pravu glavobolju, ali gdje god pogledate vidjet ćete izlomljene linije i dodatne elemente, kao poklopac motora koji obično završi u jednom komadu, a ovdje zapravo u tri. Naći ćete takve detalje i na cenosaču krova pa i na stražnjem kraju, s dodatnim lajsnama, no sav taj arsenal detalja istovremeno sugerira kako ovo nije model s početnim paketom opreme. Zanimljivo, prva impresija koju imam kad sjednem ovdje za volan ove klasične ravice je da je ovo interijer koji je unatoč činjenici da bi neki detalji poput ekrana i slično mogli biti moderniji, zapravo baš adekvatan ovakvoj klasičarki. Za ove moderne hibridne verzije možda bi mogao biti moderniji. Ovdje mi nekako to sve skupa odgovara, fina, umirujuća atmosfera. Ono što je najvažnije, sjedi se jako dobro, volan je na pravom mjestu, a komande su intuitivne. Najbolje se to vidi po broju tipki i veličini. Ovo je Japanac i sjetite se samo audio sustava iz 90-ih. Japanci vole puno gumbića i još nisu usvojili minimalizam na europski način. Ovdje klima ima svoj upravljački dio, a ekran ima jasno izvučene tipke za prečace do klime, radija, postavki, navigacije i karte. Sve je tu. Drugi zanimljiv dio kokpita je ovaj pod desnom rukom. Otkriva o kakvom je auto riječ. Prvo, ovo nije klasičan automatik, nije ni DSG s dvostrukom spojkom, već CVT mijenjaš s kontinuirano promjenjivim prijenosnim omjerima i sa čak 10 pozicija variomata ako šaltate ručno. No, o tome ćemo kasnije. A još pažnju treba obratiti na ovaj dio upravljačkog mosta. Na njemu možete birati program rada Sport Normal Eco, ali i podešavati rad pogona, jer ovo nije samo šminka SUV, već pravi s pogonom na sve kotače. Pogona sva četiri kotača, podvoz je odignuto od tla za 19,5 cm, sve skupa vrlo iskoristivo, i 175 konjskih snaga iz ovoga benzinca. Sve skupa zvuči vrlo zanimljivo i sigurna sam da ima kandidata koje sad zanima a što dalje sa tim. Međutim, reći ću vam i to da se sa ovakvim automobilom morate pripremiti na činjenicu da nema onog eksplosivnog razvoja snage kakvog ga bi možda očekivali s obzirom na broj konjskih snaga. Ovdje je jedna sasvim drugačija atmosfera pa i performanse, jer auto ne ide brže od 190 km na sat, a do stotke ubrzava za dosta uspavanih 11 sekundi. No, postoji dobar razlog zašto je tomu tako. Performanse bi zaista mogle biti bolje, ali ovakva ravica ima jednu šarmantnu stranu zbog koje je ipak privlačna. Vrlo je nježna i tečna, povezano ubrzava i dok ne očekujete čuda, već samo pratite promet, bit će savršena. Takav ritam vožnje odgovara i ovisu i CVT mjenjaču, a onda i potrošnji, koja je zapravo najveće iznenađenje testa. Jer tko bi rekao da se ovako velik auto s pogonom na sve kotače otvorenom cestom može voziti s manje od 6 litara benzina. Odnosno, dobar je i na autocesti gdje možete krstariti ugodnom i dovoljno visokom brzinom od nekih 140 do 150 km na sat s ispod 9 litara. Zgodno je usporediti ovog benzinca recimo sa hibridima. I to kada govorimo o gradskoj vožnji gdje je puno onih stani kreni i gdje zapravo benzinac bi trebao trošiti jako puno. Ovaj troši u takvim uvjetima između 9 i 10 litara. Ako ste ikad vozili auto sa tako snažnim motorom i s pogonom na sva četiri kotača i još i SUV, značite da je ta brojka od 9 litara zapravo vrlo, vrlo skromna.
A kako bi snaga došla do izražaja, kada vam treba, možete si pomoći na još jedan način, a to je evo preko ovog CVT mjenjača za kojega smo rekli da ima 10 stupnjeva, prebacite na manualno, dakle na ručno mijenjanje brzina i onda skratite malo prijenosne omjere i tako dođete do snage. Inače, kao i kod svih kombinacija CVT mjenjača i benzinskih motora, buka je jako relativan pojam, pa kad stisnete papučicu gasa do kraja, ovako, onda i očekujete neku zvučnu kulisu. Tako vam je to s ovom kombinacijom. Podsjeća me malo na Subaru. Kod hibridne ravice, koja također može imati pogon na sve kotače, stražnji par nije povezan kardanskim vratilom, već njega zasebno tjera jedan dodatni elektromotor. Eto, ovdje nije slučaj, jer je riječ o klasičnom pogonu kojeg je Toyota maksimalno unaprijedila. To nije prioritetno sportski pogon ili teniski, već onaj koji spaja ekonomičnost motora i maksimalnu trakciju. I zato, kad stisnete gas u zavoju, nećete osjetiti kako vas stražnji kotači guraju. Nema na njima niti dovoljno momenta, ali kad pojurite makadamom, vidjet ćete da stvar radi. Nema rasipanja snage pod prednjim kotačima, a ako se pokušate negdje popeti, vidjet ćete da je ovakav rav zapravo vrlo sposoban, jer pogon je opremljen i tork vektoringom, pa između lijevog i desnog stražnjeg po potrebi pokreće onaj pod kojim je više trakcije. U ovoj klasi automobila možete kupiti auto po cijenama između 200 i 400 tisuća kuna, može i više ako je premium. Dosta je teško komentirati cijene iz toga konteksta jer puno toga ovisi naravno i o opremanju. Međutim, ovakva početna ravica s ovakvom motorizacijom stajat će vas najmanje 269 tisuća kuna, što mislimo da je zapravo korektno jer Toyota nikad nije bila jeftin diskontni auto, pa je ova cijena sasvim ok. Ali, želite sigurno i malo bolju opremu, u ovom slučaju to je Elegant koji je cijenu digao na 282 tisuće kuna, ali tada još uvijek ste s ručnim mjenjačem. Automatski mjenjač, odnosno CVT mjenjač, danas je nešto što bi svatko htio, doplatiti ga morate 11 tisuća kuna, pa još 4 za ovaj metalik lak. I hop hop, eto nas na 300 tisuća kuna, koliko će vas stajati ovakva klasičarka kao što je to RAV 4 benzinac 4x4.